Evo, nažalost, moramo vrlo brzo reagirati nakon posljednjeg puta kada je inicijativa zastupnica koje rade na tome da se osnaži zaštita žena od nasilja. Moramo evo i danas reagirati nakon jučerašnjeg tragičnog događaja u Splitu, kada je u Hrvatskoj, evo i u Splitu, još jedna žena stradala, dakle ubijena od svog partnera. Dakle, niti 10 dana nakon što smo u Saboru pozvale na minutu šutnje povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, nakon što smo u Saboru zvonjavom mobitela svakih 15 minuta upozorile na to da u Hrvatskoj svakih 15 minuta od nasilja strada jedna žena. Nakon što smo evo održali tu minutu šutnje, niti malo nije prošlo još 10 dana, jedna žena je ubijena. Ono na što ćemo danas upozoriti, evo baš na današnji dan kada u Saboru pričamo o državnom proračunu, to je ona prilika kada moramo iskoraknuti i pokazati da ovo društvo zaista želi provesti promjene i zaista želi zaštititi žene od nasilnika i od nasilja. Ali ne samo na način da u državnom proračunu povećavamo sredstva za sigurne kuće u koje će se žene skloniti, već prije svega da radi i na prevenciji i osnaživanju naših djevojčica, djevojaka i žena. Tim putem ovdje ćemo evo sve govoriti o amandmanima i predložit ćemo amandmane na proračun koji će dakle ne samo djelovati na veći broj sigurnih kuća, nego će raditi na tome da se uvedu programi edukacije, programi obrazovanja i dječaka i djevojčica, programi cjeloživotnog obrazovanja, svi oni programi koji će raditi na tome da se žene osnaže i ekonomski, da ekonomski budu neovisne i da emocionalno budu dovoljno snažne da kažu ne svojim nasilnicima. Prije 20 i nešto godina se desio slučaj kada je muškarac ušetao u hrvatsku sudsku instituciju i ubio ženu. Tim povodom obilježavamo Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. 20 godina poslije, vrlo slično i jednako stravično se desilo jučer u Splitu, isti zločin, to je zločin femicida i kao takav se treba prepoznavati, što naš sustav još uvijek ne radi. Uz svu edukaciju koju je Marijana spomenula, kako je potrebno educirati od najmlađeg uzrasta sve hrvatske građane, da bi znali to prepoznavati, da bi se znali od toga zaštititi, da bi bili osnaženi takve slučajeve prijavljivati, potrebno je dodatno educirati i naš sustav, policiju i sudstvo, jer su oni ti koji se susreću sa slučajevima nasilja nad ženama i oni su ti koji moraju znati prepoznati femicid i adekvatno ga procesuirati. I premijera Plenkovića, koje su to točno sredstva koje se izdvajaju u proračunu u 2022. za borbu protiv nasilja nad ženama, nije odgovorio konkretno to našoj kolegici Urši Raukar, vjerojatno se time nije ni bavio. Ono što možemo reći je da se Istanbulska konvencija ne provodi, ona se ne provodi jer ne postoje financijski mehanizmi koji bi iza njezine provedbe stajali. To se vidi u prijedlogu proračuna za 2022. Bez sredstava i bez političke odlučnosti mi nećemo imati efikasnu borbu protiv nasilja nad ženama i ovakvi slučajevi femicida će nam se ponavljati. Također, želim tu žrtava nasilja, treba naglasiti i sramotno niski iznose koji su izdvojeni za obitelji i za socijalna davanja, ona davanja koja će pospješiti život dostojan čovjeka u zajednici koja se zove obitelj. Ako nemamo zdravo društvo, naravno da se događaju anomalije, a ova vlada je pokazala da svojom već perverznom korupcijom koju je institucionalizirala i kojom blokira one institucije koje moraju skrbiti, pa među ostalim i o ovim strašnim slučajevima da se ne dogode, ne samo prevenirati, nego kad se dogode da se adekvatno kažnjava, da se adekvatno educira, ova vlada isključivo radi na samoodržavanju i na generiranju korupcije koja uzrokuje siromaštvo i naravno sve druge anomalije u društvu. Desio jedan strašan slučaj. Jučer se ponovo desio da je partner ubio svoju partnericu pred licima svih oni koji su bili u tom trgovačkom centru, ali jednako tako desilo se da su mediji o tome izvještavali, ali jedna od kuća i u centralnom dnevniku pokazala kako to izgleda u stvarnosti.
Ono što ja iz ovog mjesta želim poručiti je tri stvari. Prva stvar, mediji zaista o tome trebaju izvještavati i dobro je da se izvještava i dobro je da se zna, ali dajte malo stanite, nemojte da u centralnom dnevniku se točno vidi što se desilo i kako žena umire na podu. Drugo što želim naglasiti je važnost obrazovanja. Dakle, obrazovanje od najranije životne dobi. Mi smo imali jedno istraživanje gdje su djevojke rekle da to što ih dečko uvezi, a riječ je bilo ispitivanje u srednjoj školi šupi, pa to sve zajedno nema veze, ima veze. A treću stvar koju želim naglasiti je razlika između forme i sadržaja. Kad čujete našeg premijera, prvu rečenicu koju čujete je da HDZ ima nultu toleranciju na korupciju, što vas odmah naježim, a drugo koju čujete da oni jako vode računa i da vode računa i o zaštiti žena. Da o tome vode računa, to bi se vidjelo u stvarnosti, vidjelo bi se u ovom proračunu. To se ovom... Zastupnika SDP-a želim samo iskoristiti priliku i naglasiti da smo prošli tjedan imali raspravu vezano za reformski paket Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Tada smo razgovarali i raspravljali i pokušali uvjeriti ministra zaista o potrebi da se struka sasluša, da ono što struka ima za reći na temu prevencije nasilja u obitelji, na način kako se treba organizirati sustav da bi usluga bila zaista dostupna korisnicima onako kako to Zakon o socijalnoj skrbi i nalaže. I nadamo se da do drugog čitanja će zaista se nešto polučiti u tom dijelu, jer zaista svjedoci smo u zadnje vrijeme sve veći broj slučajeva gdje čak u sustavu nisu poznate obitelji, niti slučajevi, a tragični i sve brutalniji ishodi takvih stradavanja su zaista prisutni. Prije svega želim reći da nema sigurnosti bez materijalne sigurnosti. Trgovkinje koje rade u velikim centrima na minimalcu često nemaju mogućnost otići od doma i odvojiti se od svojeg nasilnika. Zato smo u proračunu prošle godine tražili više sredstava za zbrinjavanje žena žrtava nasilja i tražit ćemo i ove godine, a ovaj proračun pokazuje što su prioriteti ove vlade, pa se tako povećavaju za sredstva koja su zbilja znatna, od 2 milijarde kuna, sredstva koja će se odvajati za obranu, a smanjuju se sredstva za Ministarstvo zdravstva, smanjuju se sredstva koja su stvarno između ostalog bitna i za prevenciju i za psihološku pomoć, a da ne kažem da žene žrtve nasilja sa tim stavkom koja je već godinama u proračunu mizerna, zbilja ne mogu i nemaju prilike da se odvoje, dakle, u situacijama u kojima bi se evidentno trebale odvojiti od nasilnika. Da li s druge strane, dakle na onoj strani gdje su vladajući, oni koji mogu utjecati na prilike u ovoj zemlji, postoji neko ko će ovo doista i čuti. Ja bih htjela samo kratko podsjetiti na određena istraživanja koja je radio UN i to upravo na temu nasilja u obitelji. Dakle, zaključili su da su zapravo žene u najvećem riziku u svojim domovima, u svojoj obitelji. Više od 50% žena koje stradaju upravo od ruke svoga partnera, sadašnjeg ili bivšeg partnera. I to su vrlo ozbiljne situacije, posebno u vremenima kada oko sebe gledamo i lockdown i određene mjere gdje vas se tjera da zapravo ostajete u tim domovima i duže nego li bi trebalo. Vrlo kratko osvrnuti samo na djecu koja su u principu kolateralna žrtva u takvim situacijama i jučer nas je taj događaj podsjetio da u principu moramo raditi na prevenciji, ne samo kada su u pitanju ovakve situacije, nego isto tako i pomoći djeci onda koja se nađu u toj situaciji. Ja sam i danas postavila premijeru pitanje vezano za stručne suradnike u našim odgojno-obrazovnim ustanovama, u školama. Mi imamo škole u kojima čak nemamo ni pedagoge, a kamoli psihologe i edukacijske rehabilitatore. Tako da to su neki elementi u kojima uistinu ne smijemo štediti, to su elementi koji ne bi smjeli biti upitni u 21. stoljeću.